Rusija, grad Sankt Peterburg, vojna utvrda Konstantin. Ova utvrda za velika topnička oruđa izgrađena je sredinom 19. stoljeća. Utvrda je izvana zaštićena metalnim pločama. U željeznom oklopu napravljena je rupa za topničku pušku. Ispao je jedan od granitnih blokova. Možemo ići dolje. Gornji dio metala je premazan bojom. Ali ovdje je bio kameni blok, metal ispod nije bio obojen. Pogledajte u kakvom su stanju ove željezne ploče. Metal ne hrđa. Metal nije uništen. Glava vijka koji drži željezne ploče zajedno. Šesterokutne glave vijaka savršeno su sačuvale svoj oblik tijekom stoljeća i pol. Rupa s navojem. Željezne ploče su u izvrsnom stanju. Metal je vrlo jak. Odvratna klima tijekom mnogih godina nije utjecala na čvrstoću metala. Snijeg, kiša i morska voda destruktivni su za željezo. Metalna traka je jaka i izdržljiva. Ove metalne trake drže kamene blokove. Metalne trake su se također izrađivale u 19. stoljeću. U toploj sezoni peru ih morska voda. Mrskanje valova udara u metal. Ali stari metal ne hrđa. Međutim, unutar tvrđave vidimo potpuno drugačiji metal. Vrlo zahrđalo željezo. Metal je u zatvorenom i prekriven bojom. Ali metalni proizvodi jako hrđaju. Pogledaj ovu hrđu. Nosač za artiljerijski top. Uništeno korozijom. Rđa jede metal. Rđa nemilosrdno uništava ovo željezo. Zašto jedna vrsta metala jako hrđa ispod boje i u zatvorenom prostoru? Ali druga vrsta metala nije uništena vlagom. Ovo željezo ima malo ugljika. Metal ne hrđa u vlažnoj pomorskoj klimi. Ali ovo željezo je premekano. Željezo s niskim udjelom ugljika ne podnosi velika opterećenja. Željezo s visokim udjelom ugljika puno je jače. Od takvog željeza mogu se napraviti jake konstrukcije. Ali takvo željezo jako hrđa. Različiti kemijski sastav željeza. Ovo je tajna nehrđajućeg drevnog metala.